27 Joško Rendović i broj 33 Tomči Kukoč Petrelo. Pričale su Fran Mihajlović s brojem 1, Lukas Zubović s brojem 2, Viktor Šimić s brojem 5, s brojem 11 Marko Drkić, broj 14 Luka Živčić, broj 15 Moreno Filipović, broj 17 Frank Knežević, broj 19 Luka Popović, broj 30 Boris Vaškar. Momčad Svinjeste obavila novu zamjenu igrača. Iz igre je izašao s brojem 27 Joško Rendović, u igri je s brojem 5 Viktor Šimić.